Dražen Mišković novi je predsjednik općinskog vijeća općine Medulin, koji dolazi s nezavisne liste načelnika Gorana Bujića, a kojeg je općinsko vijeće na prošlotjednoj sjednici jednoglasno imenovalo nakon što je na vlastiti zahtjev ostavku podnio dotadašnji predsjednik Marko Zlatić. Tako je Dražen Mišković sa svoje 33 godine postao najmlađi predsjednik općinskog vijeća općine Medulin. Bio je to povod za intervju tjedna. S Miškovićem je razgovarao kolega Miljenko Vidulin. Pa evo, sigurno mi je drago da sam jednoglasno imenovan od strane svih općinskih vijećnika koji su bili prisutni taj dan na sjednici. Ovim putem im se još jednom zahvaljujem. Nadam se da ćemo imati korektnu suradnju kao i do sada što je bilo. Nadam se da ćemo sve točke ne jednoglasno možda usvojiti, ali mislim da ćemo korektno usvojiti sve točke. Nadam se da ću imati korektnu suradnju sa svima njima, kao što su i svi predsjednici do sada imali, sa općinskim vijećnicima, sa svim stručnim službama u općini, sa načelnikom, sa zamjenikom načelnika. Tako da evo, zahvaljujem im se svima. Nadam se da ću im biti na raspolaganju za svako pitanje koje imaju. Nadam se da ćemo imati korektnu suradnju. Evo, jer vas iznenadilo ovo imenovanje. Pa ja sam već 7 godina u općinskom vijeću. Ja sam od strane kandidacijske liste grupe birača od Gorana Bujića ušao na listu 2013. Ušao sam u vijeće. Mislim da sam korektno odrađivao tu funkciju. Mještani kad su nešto tražili, to smo mi vijećnici prenašali pitanja njihova u općinskoj vijećnici, rješavali probleme njihove i tako ćemo se boriti i dalje. Nadam se da sa predsjednika općinskog vijeća da ćemo neke stvari možda malo više poraditi na njima, da ćemo više se zalagati za neke probleme koje mještane sigurno muče. To je svakako pitanje Kaštijuna, pitanje prolaza do mora da uvijek bude slobodno, pošto imamo nekih stvari di mještani negoduju malo. I za sve ostale stvari koje ih muče na raspolaganju smo, tako da se slobodno mogu svi mještani obratiti. Što je vas kao mladog čovjeka motiviralo da se uključite u politički život općine Medulin? Pa mi mladi smo htjeli nekakve promjene, kao što uvijek svi ti mladi žele nekakve promjene. Htjeli su pomoći malo, doprinijeti u razvoju naše općine, odnosno samog mjesta Banjole. Htjeli smo nekakve stvari koje su više usmjerene za mlade. Ali mislim da općina Medulin ide u tom smjeru, s obzirom da sam ja i sada evo primjer da je općina Medulin izabrala najmlađeg predsjednika općinskog vijeća u povijesti, tako da mislim da je to neka jasna poruka u kojem smjeru općina Medulin želi ići.